dugo godina se bavim duhovnom glazbom i svirao sam na mnogim mjestima koja nisu originalno napravljena, da se na njima okupljaju vjernici i dižu slave Gospodinu. Uskoro ćemo se okupiti na jedno takvo mjesto na kojem su se slavili nacionalni, internacionalni junaci i heroji. Na njemu ćemo proslavljati šampiona cijeloga svijeta, Isusa Krista. Zato dođite s nama, bit će mnogo nacija, mnogo denominacija, svako sa svojim bojama, svako iz svoje pozadine. Dođite na Maksimir 4.6. Na Progledaj srce.